Dobar dan i dobrodošli u svoj 11. PHP tutorial koji vam je donio Renaissance Croatia. I u ovom tutorialu ćemo naučiti što je to else izjava. Znači, da bih vam ja sada rekao, da se nadovežemo na prošli tutorial, da bih vam ja sada rekao napravite if izjavu potpuno suprotnoj ovoj tu izjavi. Znači, da bih vam ja rekao napravite novu if izjavu koja će napraviti nešto potpuno suprotno toj ovoj tu prvotnoj if izjavi, vi biste jednostavno napisali if broj nije jednako 5 i onda biste samo ispisali jel, echo ja nisam jednak broju 5 točka, tu bi stavili točku zarez i tu bi stavili normalno zagrade. Ok, i to bi radilo sasvim u redu. Ali sve ovo se može zamijeniti sa else ključnom riječi. Znači, else ključna riječ vam je u biti kao da ste napisali ono što sam ja malo prije napisao. Znači, kao da ste napisali ovo. Znači, if s broj nije jednak 5. Ako bi mi recimo ovdje imali ovaj uvjet, znači ako bi ovdje imali recimo ako je broj veći ili jednak 5, onda bi nam else bio kao da nam piše if broj manje od 5. Ako bi imali samo veće od 5, onda bi nam u else pisalo manje ili jednako 5. Znači, što vam želim reći? Else izjava se izvršava u slučaju da if izjava nije, da uvjet u if izjavi nije zadovoljen. Znači, ako je broj veći od 5, ispisat će se ja sam jednak broj 5. Zapravo ispisat će se ja sam, ajmo ovako staviti, ja sam veći od broja 5, a ako je manje ili jednako, ja sam jednak ili manji od broja 5, točka. Ok, i sad to spremim i to je to. I sada, što vam ja sada tu želim reći? Znači, ja vam tu samo želim naglasiti da else izjava će se izvršiti ako se uvjet u if izjavi ne izvrši. Znači, recimo da nam je broj jednak 5. Znači da nam je broj jednak 5. I mi ovdje kažemo, ako je broj veći od 5, da napiše ja sam veći od broja 5. I sada, else izjava će se izvršiti u slučaju da je broj jednak broju 5, ali i da je broj manji od broja 5. Da nam ovdje recimo piše jednako jednako, kao što nam je na početku pisalo, onda bi ovdje bili, znači, svi ostali uvjeti, a znači, ako nam se provjerava je li broj jednak broju 5, onda bi nam se ovdje provjeravalo, znači, za uvjet da broj, da varijabla broj nije jednaka broju 5. Znači, to su svi ostali brojevi. 4, 6, 7, 8, isto tako 3, 2, 1, minus 100 i tako dalje. Znači, svi ostali brojevi koji si možete zamisliti. Ok, ali znači, htio sam vam samo naglasiti da ako ovdje recimo imamo veće ili manje, ali pošto nam u tekstu piše ja sam veći od broja 5, onda ćemo da vas ne buni staviti ovaj tu znak veće, onda se else izjava izvršava ako je broj manji od broja 5, ali isto tako izvršava se ako je varijabla broj jednaka broju 5. Znači, ovo će se izvršiti ako je if, to jest else izjava se izvršava uvijek kada if izjava, kada ovaj tu uvjet nije zadovoljen. Znači, else izjava će se uvijek izvršiti kada ovaj tu uvjet nije zadovoljen. Jel, kada, znači, else izjava, to jest tijelo else izjave se izvršava kada ovaj tu uvjet u if izjavi nije zadovoljen. Ok. Ali morate isto tako znati da else izjava, znači, a kad ja kažem potpuno suprotan uvjet, To ne znači samo manje od 5, nego to znači manje ili jednako 5. Znači, ovo će se izvršiti u slučaju da je broj manji od 5, recimo da je 1, ali isto tako i da je 5, izvršilo bi se else. Znači, i uvjet, to jest uvjet ove if izjave će biti potpuno suprotan ovom tu uvjetu. Ili uvjet else izjave će biti potpuno suprotan uvjetu prvotne if izjave. Ali ova
Znači, ova tu naredba, ja sam veći od broja 5, će se izvršiti samo ako je ovaj tu uvjet točan. A za bilo koji drugi uvjet, kao što sam već rekao, znači to su uvjeti ako je manji od 5 ili ako je jednako 5, će se izvršiti else izjava. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial. Nemojte se zaboraviti pratiti na moj kanal Rensa Syncreation i doviđenja.